U krškom hercegovačkom kraju između planina Zavelin, Midene, Tušnice i Kamješnice smješteno je Buško jezero, nekoć znano kao Blato. Nedaleko od plavog prostranstva, na obroncima brda i nadmorskoj visini od 700 do 750 metara, nalazi se župa Grabovica koja je za svog nebeskog zaštitnika uzela svetog Antu Padovanskog. Ona je osnovana kao samostalna kapelanija 1828. godine, a 10 godina nakon toga proglašena je samostalnom župom i odvojena je od župe Vidoši ili Livno. U sastavu župe Grabovice bili su današnje župe Prisoje i Rašeljke. Oni su se odvojili Prisoje 1922. a Rašeljke 1934. godine. Iako je Grabovica najstarija župa uz Buško jezero, ona je danas najvećim dijelom raseljena i broji 150 kuća s oko 460 vjernika. Župnik Ivan Dauša je u trag raseljenima i došao do podataka da danas u svijetu ima oko 1000 obitelji Grabovčana. Dijelimo sudbinu svih ostalih krajeva i bliže i šire, i Livna i Tomislavgrada. Ljudi su otišli trbuhom za kruhom. Nas malo ovo što je ostalo, uglavnom živimo i živnemo kad oni dođu izvana, kad dođu za blagdane, kad dođu za praznike. Onda župa cijela živne. Bude za Svetog Antu, ovdje bude jedan veliki dernek, dođu hodočasnici iz svih krajeva i to je zapravo vrijeme kad župa intenzivno živi. A ovo drugo je sve pomalo preživljavanje, tako reći. Prije kroz povijest, dakle tu su djelovali svećenici glagoljaši, uglavnom porijeklom iz ovoga mjesta i oni su održavali zapravo vjerski život u ovoj župi, dok je župnik bio prilično daleko u Livnu, tako da su oni podnijeli teret, najveći teret pastorala u ovim krajevima u Buškom Blatu. U početku su u župi pastoralno djelovali Franjevci hercegovačke provincije, no to se vremenom promijenilo i prvi svećenik Petrovac u Grabovici bio je don Ilija Rezo. Ovaj prvi svećenik koji je došao u župu od Petrovaca, don Ilija Rezo, nakon rata bio je zatvoren i u zatvoru je proveo 8 ili 10 godina. Poslije toga naslijedio ga je svećenik don Andrija Iličić 1958. godine i našao je potpuno župu nesređenu. Župna kuća bila je devastirana. Župna crkva je služila jer su je posluživali i vjernike posluživali svećenici iz Rašeljaka i Prisoja. I on je počeo pastoralno djelovati tako da je u njegovom vremenu uglavnom i nešto nakon njega u svećenike otišlo negdje oko 20-ak mladih i završili su u svećeničkom zvanju, a 30-ak časnih sestara je također za njegova vremena stupilo u samostan. Župna crkva građena je od 1916. do 1918. godine na lokalitetu Rovine. Kroz vrijeme dosta puta se ona obnavljala, a posljednja obnova je bila prije 2-3 godine kada smo obnovili župnu crkvu izvana i iznutra, a nakon toga odmah smo pristupili i gradnji
novog župnog stana. U župi postoji jedna kapelanija, kapela, koja nosi naslov ili status, ima status kapelanije, to je Bukova gora. U ovoj crkvi postoji jedno umjetničko djelo od domaćeg akademskog slikara Bože Drmića i smatra se da je to njegovo najuspjelije djelo. Župno dvorište s pogledom na Buško jezero krasi i kip Svetog Ante kojega je župi poklonio iseljenik Marijan Šarić. Prethodni župnik Don Marko Lukač, on je sagradio ovdje u crkvenom dvorištu spomenik žrtvama rata, Prvog svjetskog, Drugog svjetskog rata i ovog Domovinskog rata. Nije navodio imena poginulih, nego je evo samo kao obilježje i sjećanje na ta teška, tragična vremena. Svako vrijeme nosi svoje breme. Kako ljudi danas napuštaju svoje domove, tako su to radile i generacije prije. Povratnik iz Njemačke Stipe Beljan vidio je sve poteškoće života preko granice, stoga iz vlastitog iskustva svima poručuje da ne idu, ako je to ikako moguće. Pa ja bi vjerovao u povratak kad bi bilo budućnosti. Vjerovao bi. Evo, sigurno, sklon sam tome da vjerujem da bi mnogi ljudi se vratili nazad kad bi ovdje imali šta raditi. Kad bi ovdje mogli raditi pristojno od svoje plaće, živjeti. Vjerujem u to 100%. Ovako kako stoje stvari kod nas sad ovdje, ne vjerujem u povratak, jer ne znam kako bi se mogao taj mladi čovjek vratiti ovdje, ne imati posla. Ne znam. Taj mladi čovjek koji ima obitelj, ne imati posla, jednostavno nemoguće živjeti. Sugovornik je na kraju dodao kako je teško očekivati povratak od onih koji su tamo jako mladi otišli, jer se oni brzo naviknu na svijet. Što to čovjeka nagna da ode iz mjesta odakle je potekao? Bolji život, bolje prilike, jasno. No samo onaj tko je vidio Buško jezero svjestan je da čovjek od takve ljepote ode samo ako uistinu mora. Ostaje nada da će Grabovčani po uzoru na svoje pretke, na svećenike glagoljaše koji su čuvali i podnijeli najveći teret pastoralnog djelovanja, ali i na sve one koji su ostali, vratili se, njegovati, čuvati, voljeti i s Božjom pomoću graditi svoju rodnu grudu.